Nadasve velika i dragocjena obećanja. 22. veljače. Savjetom svojim vodit ćeš me i potom me u slavu dovesti. Psalam 73. 24. stih. Komentar. Kako je predivno Gospodin vodio svoj narod. Njegova su djeca uvijek bila njegova stalna briga. Nijednu dobru stvar on nije uskratio od njih. I sve su stvari bile napravljene tako da zajedno rade za njihovo dobro, ukoliko ga slušaju. Zar oni koji su se pouzdali u Gospodina kroz mnoge godine, kroz sjaj sunca i sjenu, kroz osmijehe i suze, kroz mirne vode i kroz oluje i nevremena, nisu potvrdili vjerodostojnost njegovih dragocjenih obećanja i njegove trajne vjernosti? Mi cijenimo potrebu za savjetnikom, i to vrlo mudrim. Nalazimo da je čak najbolji od zemaljskih savjeta od vrijednosti samo ako je bio vođen božanskim savjetom. Što više, postoji jamstvo da će taj savjet biti dovoljan za nas, tako da ćemo na koncu, poklanjajući mu pažnju, dosegnuti vječnu nagradu na kraju naše utrke. Čitamo ponovno tekst. Savjetom svojim vodit ćeš me i potom me u slavu dovesti. Psalam 73. 24. stih.